Dobar večer. Jako mi je drago vidjeti vas u ovako velikom broju. Nadam se da ste dobro i nadam se da ste zdravi. Naravno, zdravlje je relativan pojam. Često se kaže u medicini da je zdrav onaj tko se nije dovoljno ispregledavao. Također, svi vi znate mnoge druge ljude i, nažalost, neki od tih ljudi su bolesni. Neki od tih ljudi imaju manje bolesti, neki imaju nešto što bi smo možda nazvali zdravstvene smetnje, neki imaju teže bolesti, neki će možda i umrijeti od tih bolesti. Neki ljudi možda imaju nešto što ne biste nazvali bolešću, ali se to svejedno tiče njihovog zdravlja, njihovog tijela i oni bi to htjeli promijeniti, kao što je, na primjer, gubitak kose, malo viška kilograma, mali penis, male grudi i sve ostalo što nas tišti vezano za naše tijelo. I sad je logično upitati se kako je moguće da su ljudi i dalje bolesni, kako je moguće da imamo sve te probleme sa našim tijelom kad nam alternativna medicina nudi rješenje za sve te probleme. Sigurno ste vidjeli svi razne reklame za koje kakve fantastične proizvode. To nema šta se ne liječi. Pa imate recimo uređaj koji spojite na obje ruke, pusti se nekakva električna struja i to liječi vaš karcinom jer ubija parazite u vašem tijelu. A inače radi se o parazitu koji živi samo u Južnoj Americi, ali nema veze. Taj se uređaj prodaje na našem tržištu. Imate razne gljive, kao što je kombuča. Uzmete u nekoga, uzgojite je u svom kućanstvu i to liječi sve. Ako ne liječi, onda spriječava. Ako ne liječi i ne spriječava, onda pospješuje. Jedna vrlo česta fraza je da vam nešto poboljšava imunitet. Ali nikad se ne objašnjava kako nam zapravo nešto poboljšava imunitet. Koja je to jedinica za imunitet? Kako ja znam da se moj imunitet poboljšao? Osim svih tih raznih proizvoda na tržištu koji postoje, raznih biljaka koje liječe sve i svašta, postoje i razni terapeuti. Čuli ste za bioenergetičare. Znači, to je super. Njima ne treba nikakva tehnologija. Oni dođu, malo vas pomaze i vi ćete ozdraviti. Ima ljudi koji idu i korak dalje, koji vas niti ne dodirivaju, nego vas liječe pogledom. I to je fantastično. To je alternativna medicina u svom najboljem izdanju. Znači, postoji čovjek koji tvrdi da on liječi pogledom i ne samo da liječi pogledom direktno ljude koji su ispred njega, nego on može liječiti pogledom i na daljinu. Znači, pogledom liječi preko interneta. I ja mislim da je to fantastično rješenje za naše zdravstvene probleme. Za sve naše zdravstvene probleme. Znači, umjesto da trošimo gomile novca u zdravstvenom sustavu, mi bismo trebali tog čovjeka zaposliti, dati mu novaca koliko god on želi i neka samo gleda naciju. Neka svaki dan dođe na državnu televiziju, tako da za one koji gledaju televiziju, neka te ljude gleda preko televizije. Oni koji su na internetu, neka njih gleda preko interneta. Oni koji su na Facebooku, neka ima svoj Facebook community, pa neka ih gleda sa Facebooka. I sad, kao što nažalost svi mi znamo, stvari nisu baš tako jednostavne, usprkos svim tim bombastičnim obećanjima alternativne medicine. Nažalost, ljudi su bolesni, nažalost, ljudi umiru, neki ljudi umru dok su djeca, neki umru u odrasloj dobi, neki u starijoj dobi, ali bolesti postoje i nije to očito baš tako djelotvorno kako se u tim reklamama tvrdi. Tako da je moja zapravo dužnost ovdje doći sa porukom da je alternativna medicina zapravo gomila prevara i neutemeljenih tvrdnji koje imaju dobar marketing. Sad je to jedna vrlo ovako drska tvrdnja, optužiti neki skup ljudi, neki sustav, ako ga možemo tako nazvati, da su prevaranti, da lažu narod i naravno kako ja to znam. Čuli ste u uvodu da radim na medicinskom fakultetu i da se bavim dokazima u medicini. I sad je pitanje što je to dokaz? Kako mi znamo da je u medicini nešto zaista djelotvorno i sigurno? I to sasvim sigurno ne znamo samo zato što je netko došao i rekao ja imam travu koja liječi karcinom. Mi znamo u medicini da je nešto djelotvorno i da je nešto sigurno samo zato ako smo to dovoljno dobro ispitali. Ako smo uzmeli veliku skupinu ljudi, ako smo ih podijelili u dvije grupe ili više grupa, pa onda jednoj skupini dajemo jedno liječenje, drugim skupinama neko drugo liječenje, pratimo ih neko vrijeme i onda vidimo je li nekima bolje. Je li nekima gore? Je li možda neke terapije nisu ništa bolje od placeba, dakle neaktivne terapije? Neke terapije nisu bolje od ničega. I, nažalost,
Alternativna medicina nema puno objektivnih dokaza kojima može dokazati sve te tvrdnje kojima raspolaže. I naslov mojega predavanja današnjega je koje su to najveće prevare alternativne medicine. To su iskustva koja se temelje na pitanjima i iskazima koje dobijamo na portalu Dokazi u medicini, na kojem građani postavljaju pitanja o tome jesu li alternativne terapije djelotvorne i sigurne. I najveća njihova prevara je to što tvrde da oni mogu liječiti sve bolesti. Dakle, kako sam već rekla na početku, vi svi znate da postoje neke bolesti koje su smrtonosne. Postoje neke bolesti koje nisu smrtonosne, ali su doživotne, jer ih mi ne možemo potpuno izliječiti. Medicina, nažalost, nema odgovor na sva pitanja. Medicina je jako napredovala tijekom godina, ali nije toliko da može izliječiti baš sve što vi želite i onoliko brzo koliko vi želite. I sad, tu onda ljudi su naravno nesretni. Oni su bolesni, njima je teško, oni pate, pogotovo je teško recimo ako imate malo dijete, a vi ste roditelji, vaše dijete je bolesno, vi želite nešto učiniti i onda suočeni s tim očajem, boli i patnjom, vi biste učinili sve. I tu dolazi alternativna medicina koja kaže mi liječimo sve. Najbolja je floskula njihova, oni liječe karcinom. Kad oni kažu da liječe karcinom, to vam odmah mora biti jasno da je riječ o prevari, jer karcinom nije jedna bolest. Karcinom je najmanje 200 različitih bolesti koje imaju drugačiju terapiju, drugačiju prognozu i svako ko tvrdi da liječi karcinom, taj je prevarant. Druga je njihova ogromna prevara to što uglavnom alternativci tvrde da oni liječe sve bolesti i to sve razne nepovezane bolesti. I sad vi znate službenoj medicini, ako vas boli srce, onda vas pošalju kod kardiologa. Ako imate neku kožnu bolest, pošalju vas kod dermatologa. Bubrežna bolest, nefrolog. Treba vam fizikalna terapija, fizijatar. I sva ta šuma tih ljudi sa čudnim naslovima i subspecijalizacijama zapravo služi tome da pomogne pacijentima zbog toga što je ljudsko tijelo vrlo složeno. Jako je teško ovladati znanjima iz svih tih područja medicine. Međutim, kod alternativaca to nema. Dođite kod travara, on ima travu koja liječi sve vaše bolesti. Postoji čaj koji, kad se pije hladan, liječi niski tlak. Kad se pije vruć, liječi visoki tlak. Dakle, vrlo sofisticirana medicina. Ali, nažalost, uglavnom se radi o ljudima koji nemaju apsolutno nikakvo medicinsko obrazovanje. A treća najveća prevara alternativne medicine jest da se sve liječi brzo i jednostavno. Nažalost, opet u službenoj medicini stvari nisu ni brze ni jednostavne. Ako vam treba, recimo, obični nalaz krvi, morate otići u neki laboratorij, tamo vam zabodu iglu u vas, to je grozno, neki ljudi se onesvijeste, pa još morate nakon par dana doći po nalaz i tako dalje i tako dalje. Svako je ikad bio u raljama službene medicine zna koliko to može biti bolno i neugodno. Kod alternativaca toga nema. Tamo je sve ugodno, dugotrajni razgovori, pretrage izgledaju tako da dobijete u ruku nekakvu sondu koju držite 10 sekundi, ta sonda je spojena na laptop i onda vam nakon 10 sekundi laptop ispiše sve bolesti od kojih vi bolujete i za koje morate odmah kupiti neku terapiju. I ta terapija je, na primjer, madrac koji sadrži visoko sofisticiranu mješavinu 17 inteligentnih kristala i koji košta samo 10.000 kuna. Sljedeća njihova ogromna prevara je to što tvrde da ako to njihovo liječenje propadne, ako vam ne pomogne, vi ste za to krivi. Oni nikad nisu krivi. Znači, vi ste krivi jer se niste dovoljno trudili, niste dovoljno vjerovali u tu terapiju ili ste došli prekasno. Dakle, problem je u vama, nije problem u njihovim fantastičnim terapijama. Sljedeća velika prevara alternativne medicine su njihove laži o tome da službena medicina samo truje ljude, da nikome nikad nije pomogla i da se moramo vratiti prirodi, da nas priroda liječi. Čuli ste sigurno tu frazu jako puno puta. Pa sad promotrimo malo tu tezu o tome da priroda liječi. Istina je naravno da u prirodi postoje neki kemijski spojevi koji nam mogu pomoći i koji su blagotvornog djelovanja na zdravlje. Međutim, to je opet kemijski spoj. To je dakle suprotno od onoga što oni tvrde, nemojte uzimati kemiju, uzmite nešto iz prirode. I onda su tu i ljudi nekako malo pristrani. Kad recimo uzimaju lijekove statine, onda kažu, joj, to je lijek, to je statin, ja ću naći nešto bolje za moj visoki kolesterol. Onda uzmu crvenu rižu koja ima iste kemijske spojeve koji se zovu statini. Znači, ljudi bi htjeli nešto prirodno, ali ne znaju da i u prirodi postoje kemijski spojevi. Dakle, sve je to kemija. Nema veze jer se nalazi u biljci ili se nalazi u nekoj tableti.
Sljedeća, znači, stvar koju moramo uzeti u obzir je činjenica da smo mi toj prirodi bili prepušteni dugi niz godina. Znači, tisućama godina mi živimo u prirodi i sve te spojeve imamo na raspolaganju. I zašto smo onda, recimo, 1900. godine u većini zemalja zapadne Europe živjeli prosječno oko 40 godina? Dakle, ljudski se životni vijek, ljudsko očekivano trajanje života, masivno se produžilo tek napretkom znanosti i tehnologije, velikim napredcima u medicini. Tako da svi oni koji tvrde da priroda liječi, ja bih im postavila pitanje zašto priroda nije liječila prije 100 godina? Znači, šta je onda radila? Zašto smo onda živjeli 40 godina samo? Znači, zadnji taj njihov jedan mit koji oni često šire, koji bih htjela naglasiti, je to nekakva fama da je alternativna medicina altruizam, da se radi o skupu ljudi koji vam žele pomoći, riješiti vaše bolesti, za razliku od zle farmaceutske industrije koja na vama samo želi zaraziti. I to je čista laž, jer svi znate, ako ste išli nešto kupiti u alternativaca, to kupite, to ne dobijete besplatno. Znači, ako ste na internetu, vidite ovih dana reklame za famozne čukljeve. Prodaju vam razne silikonske napravice i one nešto koštaju. Ako odlučite kupiti neku travu, to košta 500 kuna. Znači, što god poželite u toj alternativnoj medicini, to nije jeftino. I to je golema industrija. Tu se vrte ogromni novci. Tako da nemojte misliti da se radi o nekim alternativcima, altruivcima koji vama samo žele dobro. Znači, od njihovih terapija uglavnom dobro žive samo oni. I to pomaže samo njima, tako što na vama zarađuju. I sad se možemo upitati što tjera ljude uopće da posegnu za bilo kakvim terapijama alternativne medicine. Ja vjerujem da ljudi intuitivno znaju da ništa od toga ne djeluje. I sigurna sam da, recimo, da sad ovdje se neko sruši napod, da ne bismo zvali homeopata, da ne bismo zvali bioenergetičara, ne bismo nazvali onog čovjeka koji gleda ljude i pomaže im, nego bismo nazvali hitnu pomoć. Da šetate ulicom i padnete, slomijete nogu, sigurna sam da nitko ne bi pozvao travara, nego bi svi otišli na hitnu, jel tako? Kad alternativna medicina dolazi do izražaja? Baš u onim trenucima kada službena medicina odgovora nema. Znači, kad imamo bolesti koje su dugotrajne, koje su teške, koje su jako bolne, razne vrste karcinoma, kad imamo terapije koje su užasne, ali te terapije su najbolje što imamo. One djeluju onoliko koliko djeluju. I to su onda te sfere u kojima medicina nema puno odgovora, u kojima alternativna medicina cvate. I što mi možemo u vezi toga napraviti? Mi se možemo informirati za početak, možemo postaviti pitanja na pravim mjestima o tome da li zaista neke alternativne terapije djeluju onako kako ti ljudi tvrde, jer oni nemaju uglavnom ništa osim tvrdnji. Imate slike prije i poslije. Žena koja je imala 100 kg prije na slici i onda koja ima nakon 7 dana 50 kg na slici, a tih 7 dana jela je čokoladu. Osim tih tvrdnji o tome da ljudi imaju dobra iskustva sa njihovim proizvodima, vrlo često kažu da znači, to je 100% klinički dokazano, ali u literaturi, kad malo to prošeškate, vi tih znanstvenih dokaza ne možete naći. Dakle, ti ljudi se reklamiraju svojim bogatim iskustvom, iskustvom zadovoljnih korisnika koji su možda i plaćeni glumci i reklamiraju se tvrdnjama da je to tako jer oni su vidjeli primjere i to mora djelovati zato što oni tako kažu. Dakle, nemojte vjerovati onima koji tvrde nešto, nego tražite dokaze za to. Budite skeptični. Jedan veliki problem u svemu tome je to što su ljudi, nažalost, izloženi svim tim prevarama i marketingom, a ljudi koji nama upravljaju, koji imaju mogućnost to kazniti, na tome apsolutno ništa ne rade. Znači, postoji jedan veliki problem manjka regulative u alternativnoj industriji. Jer farmaceutska industrija, koliko god imala grijeha i propusta, je regulirana industrija. Vi ne možete doći na hrvatsko tržište sa svojim novim lijekom i reći ovaj lijek je dobar, mojoj mami je pomogao, mom psu je pomogao. Vi morate doći sa nekim dokazima u agenciju koja regulira dolazak lijekova na tržište. Alternativna medicina to ne mora. Da biste vi bili alternativni praktikant, sve što morate je staviti oglas u novine i reći liječim karcinom, liječim astmu, liječim kronovu bolest, liječim sve što treba. Dakle, čuvajte svoje zdravlje, čuvajte svoj novac
ne dajte se nasanjkati i budite skeptični. Hvala vam.